meditacija tu kod nas na zapadu je uobičajeno povezana sa nekakvim ezoteričkim, mističnim i svakakvim dodatkom. Međutim, za mene meditacija je najjednostavnije rečeno samo smiriti tok svojih misli. Volim to činiti ujutro, minutu, dvije, dovoljno mi je, samo zato da se opustim, da mogu se kasnije bolje fokusirati. Šta znači za mene meditirati? Ujutro, kada obavim najosnovnije, jednostavno kratko se sjesti, opustiti i obratiti pažnju kako zrak ulazi u moje tijelo i kako opet izlazi iz tijela. Jedna minuta, dvije, u slučaju da budu kakve misli, samo ih pustite da odu. Pokušaj se fokusirati samo na to kako udahneš, kako izdahneš. I ukoliko sa mislima pratiš svoj tok disanja, ti ćeš opustiti se i samom razmišljanju, dakle mozak, i tijelo će ti se opustiti. Naravno, to se može raditi više puta na dan, što bi bilo idealno. Postoje jako veliki broj različitih meditativnih tehnika. Ovo je možda najjednostavnija za početi. Dakle, samo udahnuti, obratiti pažnju kako zrak ulazi u tijelo i onda obratiti pažnju kako zrak ponovo izlazi iz tijela. Za početak, minutu, dvije, u potpunosti dosta. Uživajte u tome.